Prije svega želim se upravo osvrnuti na jesenski paket mjera Vlade Republike Hrvatske i kao poduzetnik i kao predsjednik zajednice poduzetnika HDZ-a. Mjere koje su donešene podržane su od apsolutno svih relevantnih institucija vezano za gospodarstvo, od Hrvatske gospodarske komore, od Hrvatske obrtničke komore, od Hrvatske udruge poslodavaca, a evo vidimo da ima i onih koji ne podržavaju, odnosno misle da mjere nisu dostatne. Dakle, udruga Glas poduzetnika, njihov predsjednik gospodin Mureščanin, u svojim izjavama ne podržava mjere i time nije mi jasno ni kao poduzetniku kako je moguće da zastupa interes malih, srednjih poduzetnika, obrtnika, ugostitelja u tom dijelu, a činjenica je da upravo ta populacija hrvatskog gospodarstva podržava u svim svojim istupima upravo mjere koje su donešene, jer 9 milijardi kuna za gospodarstvo je nešto što je do sad stvarno presedan, naravno vezano za COVID mjere, i to moramo naglasiti, kada je prvi put Vlada Republike Hrvatske spasila, ono što svi znamo, preko 700.000 radnih mjesta. Tvrdim da su ove današnje mjere, mjere koje su spasile možda i više radnih mjesta od mjera iz COVID-a.